Cilj je vratiti povjerenje građana u sudove i suce, kaže šef Vrhovnog suda Radovan Dobronić, poznat po presudi protiv hrvatskih banaka u korist dužnika u švicarskim francima. Potrebno je, kaže, regulirati rad sudaca izvan sudova. Honorari sudaca za stručna predavanja arbitraže ili pisanje članaka ponekad su, kaže Dobronić, dovodili u pitanje njihove presude. Mi imamo jedan jedinstven, bi ipak mogli već pretjerano liberalan režim po kojem sudac gotovo za nijednu tu svoju izvan sudsku aktivnost, ne samo da ne treba tražiti suglasnost, nego čak u biti ne treba ni predsjednika suda ni obavještavati ništa. Iz udruge sudaca kažu da su spremni na aktivnu raspravu o honorarima, ali i o redovnim plaćama i mirovinama. Plaća je nama definirana zakonom o plaćama sudaca i pravosudnih dužnosnika, gdje nam je točno fiksirana osnovica i ta osnovica je u ovom trenutku manja nego što je bila 2009. godine i ta osnovica ne prati troškove života niti inflaciju. Dok u Irskoj, Njemačkoj i Švedskoj suci mjesečno zarađuju više od 20.000 eura, u Hrvatskoj su plaće sudaca 6 puta niže. Većina sudaca je na općinskim sudovima i zarađuju oko 1.500 eura neto. Županijski suci primaju oko 2.200 eura, a suci Visokog kaznenog i Vrhovnog suda oko 3.200 eura. Premda smatra da javnost neće pozdraviti povišice sucima, Dobronić će u Saboru pokrenuti i to pitanje. A tražit će i izmjenu propisa koje će spriječiti sumnje u nepotizam, pogotovo kad je riječ o djeci sudaca. Djeci sudaca mogu biti izabrana na natječaju onda ako su ne bolja, odnosno malo bolja od prvog sljedećeg kandidata, nego ako su znatno bolja. Znate, mi sad ovdje imamo situaciju gdje su recimo na istom sudu koji put znali biti izabrani osobe koje su recimo za jedan bod, nekakva bodovna razlika odnosno na drugog kandidata, a roditelj je sudac na istom sudu. Znači, to su te stvari koje onda jako narušavaju povjerenje. Profesor sociologije na Pravnom fakultetu Dario Čepo kaže da je Dobronić vrlo dobro počeo raditi posao čišćenja kuće iznutra. Ako se želimo fokusirati na rješavanje problema koje muče Hrvatsku, od korupcije kao ključnoga do svih ostalih, i ako želimo jačanje demokratskog karaktera Hrvatske, reforma sudbene vlasti je vjerojatno prvi i najvažniji zadatak, a ovo što sudac Dobronić radi, prvi je dobar korak u tome smjeru. Da je Dobronić na dobrom tragu, kaže Čepo, govori i otpor sudaca Visokog kaznenog suda koji nisu odgovorili na njegovu internu anketu. Nažalost, često se pokazalo da onaj koji je politički, ekonomski i društveno moćniji u hrvatskom društvu ima veće šanse da pravda ode na njegovu stranu nego oni koji tu moć nemaju. Jel? A za to je krivo s jedne strane slabo pravosuđe, a s druge strane pravosuđe napunjeno kadrovima koji ne odgovaraju ili ne igraju ulogu kakvu bi trebali igrati u demokratskom sustavu. Dobronić u svojim namjerama nije fokusiran samo na suce. Najavljuje promjenu sudske prakse prema potrošačima i zahtjevima za izručenja po Europskom uhidbenom nalogu. Predlagač izmjenu ovršnog zakona s ciljem smanjenja broja građana s blokiranim računima. Za veći dio svojih zamisli trebat će potporu izvršne vlasti i većina u Saboru. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.